ko u ekipi pije najviše kave? Domagoj Duvnjak. Tko najviše tipka na mobitel? Luka Cindrić. Tko ima najbolju frizuru? Frizuru... Marko Mamić. Tko provodi najviše vremena pred ogledalom? Valentino Ramnić. Tko uvijek kasni? Zlatko Horvat. Tko zaboravlja stvari? Evo, baš je danas Matanović zaboravio, ostalo u autobusu tenis. Tko je tvoj najdraži suigrač? To neću imenovati, jer sve će biti sprdnja poslije, pa to će ostaviti među nama.